Asfalt prema tvrđavi Hercega Stjepana u Ljubuškom je završen. I to je samo jedan od infrastrukturnih radova na turističkoj ruti naše zemlje i Crne Gore. Prirodne ljepote, kulturno-povijesno nasljeđe, ruralni turizam. Oko milijun maraka ulaže se u promociju potencijala obje zemlje. Uključili smo male biznise, domaćinstva, 26 njih iz Crne Gore, imamo 20 iz Bosne i Hercegovine i sve smo ih podijelili na tematske cjeline, da bi se lakše prezentovala ova kompleksna tema i da bi se iskoristili svi ti potencijali što imamo, materijalni, nematerijalni. Dvije županije, Zapadno-Hercegovačka i Hercegovačko-Neretvanska i 7 općina u Crnoj Gori do kraja ove godine imaće zajedničku atraktivnu turističku ponudu. Suradnje sa 15 turističkih agencija otvorit će vrata turistima. Znači gdje se nalazi, jer smo sve te destinacije mapirali, a evo uskoro ćemo staviti putokaze i info table, tako da ćemo moći o tim destinacijama i pročitati malo detaljnije šta je točno tu bilo i u koje povijesno razdoblje spadaju. I imat ćemo i studijsku posjetu za turističke agencije, jer to nam je jako bitno da napravimo tu sinergiju, odnosno business to business, da povežemo mala ponuđače i agencije koje će sutra dovoditi goste. Doprinijet će to i gospodarskom razvoju prekograničnog područja srednjovjekovne Hercegove zemlje.